Emisiju Kulturist donosi vam Jadrolinija. Dobrodošli u novu epizodu Kulturista. Danas istražujemo šarmantni Ivanićgrad. Pa sa kime bolje razgovarati o zapravo samom gradu i tome koliko on napreduje nego s gradonačelnikom? Evo, da, našli ste pravog čovjeka za to. Recite nam na koji način se Ivanićgrad podiže. Vidimo da je zapravo u svim sferama, svugdje se priča o Ivanićgradu, o obnovi, o svim atrakcijama koje imate i manifestacijama. Pa je, evo, ja, mi u nekakvom našem sloganu uvijek volimo reći da je Ivanićgrad zapravo grad kulture, sporta i poduzetništva. I upravo na te segmente smo uložili, evo, sa svoj trud da se razvijamo u tom kontekstu. Definitivno, evo, turizam u zadnje vrijeme sa značajnim ulaganjima je podigao Ivanićgrad. Tu je naftalan, lječilište sa vanjskim bazenima. Sam grad, evo, sa vodenim dječjim parkom, na sportskom parku, mnoštvo sportskih terena, nogometnih terena, sportskih dvorana, gotovo tri, još dvije su u planu. Ove godine gradimo i dodatno još balon dvoranu, šetnica preko 2 km uz samu rijeku Lonju, čime bi rekao da smo rijeku vratili gradu. Ispred nas su još i dvije brane na samoj Lonji koje ćemo napraviti, gdje ćemo dobiti jezero kroz grad sa svim onda sadržajima na vodi, od čamaca, pedalina, sandolina, električnih čamaca. Definitivno ćemo potpuno promijeniti izgled našeg grada. Manifestacije od festivala igračaka, karnevala pa do bučijade, evo, koja je kruna zapravo turističkih manifestacija našeg grada, koja je se, evo, pretvorila u jednu nacionalnu manifestaciju sa gotovo preko 70.000 ljudi u ta dva dana dođe u Ivanićgrad. Mislim da smo napravili velike iskorake. Ono što nam je, evo, činiti je i dalje promovirati kulturu i kulturnu baštinu našega grada. U tom smislu, evo, i gradski muzej, obnavlja se zgrada gradskog muzeja, ogravlja se naša crkva, obnovili smo već u Dubrovčaku Ljevom staru školu. Izuzetno mogu reći da su aktivni svi naši čimbenici i turistička zajednica i muzej i pučko otvoreno učilište sa sadržajima. Gotovo svaki vikend u našem gradu su neke sadržaje, od kina, evo, koje imamo na otvorenom nedjeljom, preko stand-up komedija koje su petkom, subotom u gradu, preko, evo, labirinta gdje se može doći sa djecom u kukuruzište, pa, evo, lagano idemo prema toj pripremi za bučijadu koja će ove godine biti, rekao bih, veća nego ikada. I ponosan sam, evo, prvenstveno na građane Ivanićgrada i na svoje djelatnike koji se trude učiniti stvarno Ivanićgrad što ljepšim, i on to svakako iz godine u godinu je. Mi se trenutno nalazimo, evo, ispred jedne male naftne njihalice, zapravo jednog uobičajenog prizora u našem gradu. Preko 400 takvih njihalica se nalazi u našem okružju. Mi smo grad nafte, naftalana, bučinog ulja. Grad triju crni zlata. S naftom živimo već više od 70 godina. I na neki način ju također želimo uključiti i u turističku ponudu. Od prošle godine dio smo europske rute industrijske baštine. I svake godine, već 3 godine unazad, organiziramo i noćnu utrku uz osvjetljene naftne njihalice ususret blagdanu Svete Barbare, blagdanu naftaša i rudara. Puno je sportskih sadržaja zapravo u gradu, ovo je jedan od njih. Krajem godine, sredinom godine, oko mjeseca svibnja, organizira se Tour de Marche, to je jedna šumska utrka koju promovira i organizira naš poznati sportaš i naš sugrađanin Ivica Kostelić. Sve ove aktivnosti zapravo doprinose produljenju boravka u destinaciji i možemo reći da smo ovakvim sadržajima produljili sezonu od ranog proljeća pa sve do zime, a u korist u tome idu i dobri turistički rezultati koje pratimo unazad nekoliko godina, gdje smo zaista od 9 gradova u županiji, ovisno u kojem periodu godine se mjeri, na 4. ili 5. mjestu po dolascima i noćenjima.
bilježimo i porast broja smještenih kapaciteta i nadamo se da će se u narednom periodu još to i povećavati. Bučijada je naša najpoznatija manifestacija. Ove godine slavi 20 godina. Preko 70.000 posjetitelja dođe na Bučijadu. To je nacionalna platforma i najveći prodajni sajam buča, bučinog ulja i proizvoda od buča u Hrvatskoj. Okupljamo preko 200 izlagača i najbolje proizvođače bučinog ulja u Hrvatskoj. No nije samo bučino ulje ovdje zastupljeno, to je namirnica koja je zahvalna za različite interpretacije. Za vrijeme Bučijade, koja je u prvoj polovici 10. mjeseca, ove godine 5. i 6. listopada, naš gradski park zasjaji u tom ruhu umjetničkom koji buča može pružiti. Ona je prekrasnih crvenih, žutih boja i preko 9 tona buče krasi naš gradski park. Za vrijeme manifestacije mogu se probati brojni drugi proizvodi od buče. To su buču kremšnite, pivo od buče, čokolada punjena bučom, praline punjene bučinim namazom. Zaista slatke i slane varijante i to je razlog zbog čega je to jedan od najomiljenijih jesenskih festivala Zagrepčana, ali i brojni drugi posjetitelja koji nam dolaze iz cijele Hrvatske. Ivanić-Grad ima mnogo toga za ponuditi, a jedna od atrakcija su zasigurno i labirinti u kukuruzu. Recite nam, od kad je ovaj projekt i koja je zapravo bila ideja i cilj? Projekt traje već 3. godinu. Počeli smo 2022. godine s ciljem popularizacije i valorizacije ruralnog prostora. Najveći dio događanja odvija se tijekom godine u samom centru grada, a Ivanić-Grad ima prekrasnu ruralnu okolicu. S jedne strane to su šume, šuma Marča gdje ima vinarija i šumskih puteva gdje mnogi planinari ili pješaci dolaze, a imamo i ovaj drugi dio ruralnog prostora koji je vezan uz Posavinu i rijeku Savu. Tako da ovo je naš doprinos poticaju razvoja lokalne zajednice i turizma na ovom prostoru. Sezonska atrakcija Posavski kukuruzni labirint stavlja u naglasak Posavski, upravo prostor u kojem se nalazimo, i ovu namirnicu, odnosno poljoprivrednu kulturu koja raste na ovom području gdje i neka jela cijele kontinentalne Hrvatske se vežu uz to. Mi smo ovdje dodatno naglasili narodnu baštinu jer smo od prvog labirinta pa sve do ovog sada 3. bili inspirirani lokalnim narodnim nošnjama. Prvi 2 godine to je bila narodna nošnja Hrvatica, jer smo bili smješteni uz Dubrovčak Lijevi i rijeku Savu. Tamo je bio labirint smješten. Ove godine smo u Posavskim Bregima i ovdje je narodna nošnja Skovačkoga. Lokalni KUD ove godine obilježio 90 godina postojanja, tako da je lokalnoj zajednici izuzetno bilo drago i ponosni su što je njihova baština prezentirana na jedan ovakav način. Geometrijski je uzorak nošnje, pa tako i labirinta, što se prekrasno vidi i iz zraka. Zapravo zanimljivo je da ovaj labirint ima jednu svoju posebnu priču, nešto što možemo pratiti kako hodamo kroz njega. Igra ovogodišnja zove se Uhvati zločinca i spasi Posavske Brege. Za ovu nadogradnju i to igrificirano posjetiteljsko iskustvo su angažirane kolegice etnologinje, povjesničarke koje istražuju povijest ovoga kraja i tako su prema povijesnim činjenicama smislile lakšu i težu verziju igre koju treba skenirati QR kod na samom početku, potrebno imati mobilni uređaj i pratiti table koje su postavljene po labirintu i tražiti znakove kako biste na kraju došli do rješenja. Prvi puta smo ove godine u cijeli labirint ubacili posavske pasmine. Cijeli ovaj kraj je imao nekoliko zanimljivih pasmina koje su hranile lokalno stanovništvo ili su im pomagale u svakodnevnom životu. Tako da smo postavili nekoliko table koje valoriziraju posavskog konja, hrvatskog posavca,
posavskog gonića, to je vrsta psa, zatim posavsku kukmastu kokoš i posavsku gusku. Svakako ne smijemo zaboraviti i spomenuti da ih jedan šećer na kraju čeka kad završe to hodanje kroz labirint. Prvi put ove godine nam se dogodilo da usred labirinta i parcele gdje se nalazimo su zapravo smještene dvije stare jabuke. Stare sorte jabuke koje su odlično poslužile i kao mjesto za hlad posjetiteljima na ove vruće ljetne dane, a i za fotokutak. Tako da smo postavili nekoliko instalacija, ona možda najatraktivnija. Aktivnija je ova drvena ljulječka koja je posebno ukrašena, gdje se posjetitelji mogu fotografirati, tako da dojam onda apsolutno bude potpun. A drago nam je najviše što lokalno stanovništvo prihvaća projekt, želi ga u svom kraju, a na godinu evo spremamo jednu novinu, a o tome ćemo ipak na godinu razgovarati. Ivanić grad naravno nije poznat samo po Bučijadi, nego i po svojoj specijalnoj bolnici. Nalazimo se zapravo u specijalnoj bolnici Naftalan. Mi se bavimo rehabilitacijom kožnih i reumatskih bolesti. Zato je zaslužan Naftalan i slana termalna voda, koja uz fizikalne terapije kod rehabilitacije takvih bolesnika daje odlične rezultate. Otvorena je 1989. godine i do današnjeg dana zapravo smo se i proširili od jedne zgrade i na drugi objekt koji u svojem sastavu ima rekreativne sadržaje, bazene, tereptane, fitness dvorane, restoran novi. Na koji način sve liječite? Zavisno zapravo i od oboljenja, ali u svakom slučaju u liječenju koristimo se fizikalnom terapijom, suvremeno opremljenom i koncipiranom. A jednako tako su i vrijedni prirodni ljekoviti činitelji koje sam već spomenula, a to je baš Naftalan. Kroz kupke u kadama s Naftalanom i neke druge specifične terapije vezane na Naftalan, kao što su jontoforeza, sonoforeza s Naftalanom te mastikoterapija. A i naravno kupke u termalnoj vodi također doprinose izlječenju, odnosno poboljšanju zdravlja svakog pojedinca. Zapravo imate i svoje proizvode koji pomažu u liječenju. Da, mi već dugi niz godina svojim pacijentima propisujemo nastavak liječenja kod kuće u smislu korištenja naših proizvoda kao što su naftalansko ulje, krema s naftalanom, šampon, znači svi ti pripravci u sebi sadrže naftalan. Zapravo vizija Ivanić grada je i zdravstveni turizam, tako smo i mi stigli do veleučilišta. Tako je, dakle, to je jedna od vizija za razvoj i budućnost ovog grada. Imali su je ljudi koji su poveli ovaj grad prije nekih desetak ili nešto više godina, to je gradonačelnik Javor Bojan Leš, to je tadašnji ravnatelj, a i sadašnji još uvijek vršitelj dužnosti ravnatelja, doktor specijalist Goran Maričić. I evo, dogodilo se da sam na poziv čelnika ovoga grada došao da pokušamo eventualno tu viziju spoja obrazovnoga ili strukovnoga s onim što je uistinu bolničko liječenje u specijalnoj bolnici Naftalan, objediniti i da stvaramo kvalitetu i kadrove za budućnost i razvoj te zamisli i vizije u pravcu zdravstvenog turizma. Vjerujem da smo ispunili te planove koji su se od nas očekivali, jer je veleučilište Ivanić grad stabilno. Ono se razvija u području i polju biomedicina i zdravstvo kliničke medicinske znanosti. Naši studijski programi, prije diplomski fizioterapija i sestrinstvo, jednako tako i diplomski iz fizioterapije, protetika, ortotika i robotika u fizioterapiji i sestrinstvo, a vjerujem u nekoj skoroj budućnosti i primaljstvo, zajedno sa razvojem diplomskog studija u protetici, ortotici i robotici na engleskom jeziku, mogu uvelike doprinijeti toj viziji koja želi Ivanić kao grad zdravstvenog turizma. Zapravo veleučilište je po mnogo čemu posebno, ali jedinstveno u svijetu.
studij protetike, ortotike i robotike u fizioterapiji nema trenutačno nitko. Barem ne u takvom nekakvoj omjeru kako smo mi to posložili. Potvrda toga je i umirovljeni profesor doktor iz Zagreba, s KBC-a, koji je nedavno otišao u mirovinu, a ovdje je naš rođeni Ivaničanin, koji nam je rekao kad smo stvorili taj studij i zatražili njegovo mišljenje, kako on sigurno zna da takvog studija nema u Europi, a da po njegovim saznanjima nema ga niti u svijetu nigdje ovako predstavljenoga na učilištima. To nam je jedan podstrek da ga nastavimo razvijati, da ga razvijemo i ponudimo i na engleskom jeziku, jer su interesi studenata izvana, a dobili smo te informacije prilikom boravka naših studenata na Erasmusu u Poljskoj i u Finskoj, veliki za takav studij na engleskom jeziku. Vjerujem da to može pomoći i u onom segmentu u kojemu svi polako kao visoka učilišta imamo deficite, a to je sve manji broj studenata zbog demografske slike u Republici Hrvatskoj. Koliko studenata trenutno studira na veleučilištu? Na kraju ove godine bilo je 220 studenata s činjenicom da mi postojimo tek 6 godina. Naš plan je na veleučilištu Ivanić-Grad u nekih 3 do 5 godina imati blizu 400, pa možda i više od 400 studenata. Nalazimo se u dedinoj bakinoj arhivi koja je nekad služila kao betonski bazen za maceraciju grožđa. I evo, mi smo to pretvorili u jednu malu biblioteku, kak ja volim reći, ili tigavinsku arhivu, gdje imam fakat lijepu zbirku butelja dedinih evo škrleta koji su živući iz 1986. 92. I stvarno, ja bih rekao, onak jednu baš veliku ljubav pretočenu u boce i nekakav ono vinski tarag koji ostaje generacijama. Kako je sve započelo? Pa započelo je sve 1936. kada je moj pradjed posadio ovdje prvi nasad škrleta. I od tada se lagano priča razvija, evo do dana današnjeg. Mi smo četvrta generacija koja je nastavila ovaj lijepi zeleni niz. Radi se o tom da se nalazimo u Moslavini, zapravo zemlji škrleta, koja je naša autohtona sorta ovdje, domicilna biljka, i raste samo tu i nigdje drugdje u svijetu. Tako da evo imam, ja bih rekao, prirodne resurse, nekakav dar prirode zapravo, gdje možeš kreirati, biti ono originalan, autentičan i raditi od tog škrleta vina kakva nema nigdje. Kako onda dođemo od tog nekog početka proizvodnje do finalnog proizvoda? Pa ja bih rekao uz puno, puno muke i truda, obzirom da smo u ekološkoj proizvodnji, pa iziskuje malo više truda, vremena, boravaka u samom vinogradu. Dakle, ono, vinogradarenje, ja bih rekao, od zemlje, samo korijena biljke do finalnog proizvoda u boci, ali to je, ja bih rekao, nekakva ekspresija, ajde, svakog vinara, pa tako i mene samog, kroz bocu, kroz etiketu, kroz ono stil vina, doživljaj. S čime se sve susrećete u ekološkoj proizvodnji? Pa dakle, ekološka proizvodnja je puno zahtjevnija zato što iziskuje puno više rada u vinogradu, kako fizičkog, tako i nekakvog, ja bih rekao, ono da trebaš biljke osjećati. Jer ne ide sve ono iz knjige, copy-paste, pa ćemo tako djelovati, nego doslovno trebaš osjećati vinograde. Kada, sa čim, prskat. Uglavnom se to sve svodi na nekakvu biljnu zaštitu. Ne znam, evo primjer ću vam dati, insekticidi, kopriva, buhač, alge, zeoliti. Evo, sa tim smo baš danas tretirali nasade. Mehaničko uklanjanje korova, dakle nema nikakvih botricida, herbicida, pesticida. Eto, to ne koristimo i u konačnici, ja bih rekao, sretniji si, ono, znaš da ne truješ sebe, svoju djecu, konzumente krajnjeg proizvoda vina, ono, nekak ispunjenje, eto. I ono što me sad zanima, koliko se litara vina dobije iz jednog ovakvog vinograda? Da, pa naša proizvodnja je nekakvih 45.000 butelja,
prilike ovisno svake godine o vremenskim prilikama ili neprilikama. Naravno, uz vinograde uvijek idu i vinarije s kušaonicama. Što možemo tu vidjeti? Da, pa eto, bavimo se organizacijom razno raznih eventa, team buildinga, partija i tu smo bili fakat pioniri. Ono, dok se sjetim početaka, DJ-evi, street food, kuhari, show cooking, danas je to, pa rekao bi čak na sreću, ono, sve prisutno, ali mi smo stvarno bili pioniri, od veselih etiketa do takvih vrsta eventa, događanja, tako da uvijek volim biti nekako ona, svoj, ne volim biti ni približno sličan kao neko drugi i onda je to neki pogon koji me nosi u neku moju kreativu da opet nešto drugo iskreiraš, da budeš svoj, autentičan, drugačiji. Je li zapravo vinograd i vinarija bilo to što vas je potaknulo da iz Zagreba dođete ovdje ili ste prvo došli pa je onda sve krenulo onako laganini? Pa ne, zapravo sam tu imao jako lijepo djetinjstvo, ono. I baka i djed pokojni i onda me život zapravo naveo u totalno drugom smjeru, u Zagreb, škola. I opet evo, nakon tog svega, nakon te epizode povratak u prirodu, znači prije nekih, ne znam, sad 20 i koju godinu sam se vratio opet ovdje i evo, ne bih to mijenjao za ništa. Za početak sam odlučio da vam pokažem naš vinograd. To je nekako ponos seoskog turizma Kezele. Uzgajamo 20.000 loza, proizvodimo vino prvenstveno za svoje goste, svoje posjeditelje, ali i prodajemo vino. I od tog našeg vina glavna zvijezda je Škrlet, autohtona moslavačka sorta. Nalazi se tu još i drugih sorti u razno raznim kombinacijama, tako da nekih 10 etiketa ovaj puštamo u promet. I to je jedna dobra ovako podloga, jedna baza kao pravi seoski turizam koji se ne bavi samo ugostiteljstvom, nego i poljoprivrednom proizvodnjom. Evo, naš glavni proizvod je vino. Uzgajamo domaće životinje, tako da imamo dakle, vlastite crne slavonske svinje od kojih proizvodimo meso za svoj restoran. Uzgajamo ovce, konje, pasmine hrvatski poslovac, to su autohtoni konji ovoga kraja, nešto peradi. Trudimo se što više vlastitih proizvoda općenito servirati svojim gostima, tako da radimo svoje tjestenine, krokete, njoke, štrukle. Evo i mi smo, zbog toga što smo ponosni na našu Moslavačku goru i što ju želimo što bolje i više predstaviti, otrgnuli smo jedan mali komadić, to je u stvari granitna stijena teška 5 tona. U stvari, čitava Moslavačka gora je velika granitna stijena i evo mi smo donijeli da se ne priča samo o Bračkom kamenu, nego malo i o Moslavačkom kamenu. I moguće da je star 500 miliona godina kao što je i Moslavačka gora stara. Želio sam ti pokazati ovaj naš tanjur za kotlovinu. Posebno smo ponosni na njega. Dakle, mi smo uspostavili jednu malu etno zbirku. To je tanjur za kotlovinu na kojem su moji baka i djed pripremali kotlovinu prije sada već 60 godina. Inače, baka ga je kupila od jedne gospođe koja je tad već bila u mirovini krajem 60-ih godina, prošlog stoljeća. Tako da taj tanjur je star sigurno preko 100 godina. I evo, koliko mi znamo, to je najstariji tanjur za kotlovinu u Hrvatskoj, a po tome onda valjda i u Europi i u svijetu. Dakle, ova naša etno zbirka broji oko 4000 predmeta, a nastala je tako da moj otac je počeo skupljati predmete, nešto smo imali obiteljski, počeo skupljati i kupovati da bi uredili restoran pa sobe za noćenje, ali onda jednostavno nije znao kad je dosta, tako da smo došli do 4000. Ovo je u stvari ručni rad mog pradjeda i on je izradio jedan upaljač. To je upaljač koji je od čahure metka iz Prvog svjetskog rata i slično funkcionira kao zipo. Unutra je tkanina natopljena petrolejem, sad ovaj više ne radi, ovo bi bio kremen, tako da su koristili takvu vrstu upaljača.
Uz to smo izložili jednu petrolejsku lampu. To je zgodno kad nam dođu djeca sa školama, onda se malo upali da vide kak je njima u stvari danas lako učiti u odnosu na to kak je to nekad funkcioniralo. I ovaj predmet, pretpostavljam da ti nije poznat, to je isto jedna vrsta lampe. To je karabitna lampa i takve lampe su koristili rudari. Kao što sam rekao, Moslavina je rudarski kraj, osim što je vinski, tako da ima puno takvih lampi po kućama. To je jedna drvena pegla, koristili su ju na način da je ona u stvari, možemo reći, prešala rublje, lanene ručnike, plahte, tu je išao kamen i sa težinom bi to funkcioniralo. Od ovih drugih predmeta, ovo će naši ljudi dobro znati što je. To je top za meso s kojim se rade kobasice, ali mi smo ga stavili zato što većina stranih gostiju koja dolazi nije im to poznato. Onda radimo jedan kviz, pa svakakve lude ideje im padaju na pamet da je to, ne znam, igla za konje i tako dalje. Evo, u našoj vinariji proizvodimo oko 30 do 40 tisuća litara vina. Većinom je iz vlastitog vinograda, nešto imamo i u zakupu. Uglavnom su to bijele sorte, Škrlet koja je naša zvijezda, Moslavine, Graševina, Rajnski Riesling, Chardonnay, Muškat žuti. Od crnih vina radimo jednu lijepu mješavinu, Cabernet Sauvignon, Merlot i Syrah. Nije baš tipično za ovaj kraj. Evo, sadili smo prije 15 godina i globalno zatopljenje nam je išlo na ruku, da, tako da jako lijepo sada dozrele i crne sorte u ovom podneblju. I evo, iza svake berbe odvojimo jedan dio i ovdje u našoj arhivi, tako da malo pratimo kako nam se vina ponašaju, kako se razvijaju kroz godine i lijepo usporediti kako je jedna godina drukčija od druge, neke malo bolje, neke malo slabije. I također u ovom dijelu arhive imamo i vina ovako iz cijele Hrvatske, pa i čak i iz cijelog svijeta. To nam je zgodno da malo usporedimo di se nalazimo. A prije čašice zapravo treba nešto i pojesti, pa bi se ja pozvala na one štrukle s početka priče, ako može. A ne kotlovina? Ma štrukle, vruće. Dobro, dogovoreno da ćemo štrukle. I to bi bilo sve od nas za danas. Nadamo se da ste uživali u otkrivanju predivnog Ivanić grada. Do sljedeće nedjelje nastavite istraživati sve ljepote Lijepe naše.